jutro, poštovani slušatelji. U 5 sati i 30 minuta počela je akcija redarstvenih snaga Republike Hrvatske, koja je svrha osigurati slobodan promet i spriječiti terorističke napade na dijelu autocesta između Novske i Nove Gradiške. Prije toga je rano jutros izvršen teroristički napad na cesti Pakrac-Požega. Dvije su osobe ranjene. Tako je zbog srpskih terorističkih napada počeo 1. svibnja Međunarodni praznik rada. Iz Ureda za odnose s javnošću Ministarstva unutarnjih poslova Republike Hrvatske primili smo sljedeće priopćenje. Jutros u 5 sati i 30 minuta počela je akcija redarstvenih snaga Republike Hrvatske kojoj je svrha osigurati slobodan promet i spriječiti terorističke napade na putnike na dijelu autoceste Zagreb-Lipovac između Novske i Nove Gradiške. Ta je akcija ograničenog opsega i lokalnog je karaktera. Poslije napada naoružanih skupina 28. i 29. travnja 1995. na putnike na dijelu autoceste Zagreb-Lipovac, rano jutros dogodio se najnoviji teroristički napad Srba s okupiranih područja na osobno vozilo kod sela Ožegovci na cesti Pakrac-Požega. U tom terorističkom prepadu ranjene su dvije osobe. O akciji redarstvenih snaga je pravodobno izvješten UNKRO. Republika Hrvatska želi spriječiti dalje terorističke prepade i osigurati normalan promet autocestom kako bi zaštitila živote svojih građana. Tom akcijom ograničenog karaktera i s navedenim ciljem, Republika Hrvatska ne dovodi u pitanje svoju politiku mirne reintegracije privremeno okupiranih područja i normalizacije odnosa, te želi nastavak mirovnog procesa na temelju sporazuma od 2. prosinca 1994. Republika Hrvatska jamči punu osobnu sigurnost i pravnu zaštitu hrvatskim građanima srpske nacionalnosti na području akcije redarstvenih snaga, objavila Ministarstvo unutarnjih poslova Hrvatske. Ček te služi šljem, da nosiš u ruci. Predaju se bezuvjetno! Bravo me, moj! Sedite! Na 1000 metara od nas, Đakula, Stevo, svi, predaju se svi bezuvjetno. Dobro. Ako prekne u vatru, dolaze svi sa bijelom zastavom. Gospodine ministre, došao je pukovnik Puljeze. Kompletni sastav srpske vojske s bijelom zastavom se želi predat bezuvjetno. Trebalo bi hitno zaustaviti HV da ne bu masakra nad civilnim pučanstvom. Priču o bljesku počinjenu u Pakracu iz nekoliko razloga. Prvo, Pakrac je gradić zajedno s Lipikom koji je najdulje imao crtu razgraničenja u samom gradu. Drugo, zato što je nakon kninske pobune Mile Martića isti scenarij pokušan i u Pakracu, pa je Pakrac bio grad s najdužim ratnim stažom. Treće, do Pakraca je stigla prva oslobodilačka operacija Hrvatske vojske krajem 1991. godine. Četvrto, Pakrac je u vrijeme bljeska živio punim intenzitetom. I peto, u Pakracu je bljesak završen predajem vojnih i civilnih struktura takozvane Republike Srpske Krajine. Koliko je zapravo Hrvatska bila motivirana da ta predaja ide korektno i bez žrtava, vidimo po tome da smo mi ovdje za tu operaciju imali preko 100 i nešto sanitetskih vozila. Jer se doista očekivalo, ako ne bude predaje, bude borbe, veliki gubici. S druge strane, svi zarobljenici koji su se predali tijekom ta tri dana, bilo je tu i ranjenih naravno, zbrinuti se na način da je za dva dana smo dobili priznanje iz Ženeve, jer takva operacija, tako veliki broj predaje i ranjenih nije bio u ovom dijelu Europe puno, puno godina. Odlazak Srba bio je dragovoljan i uz punu zaštitu hrvatske policije i snaga UNKRO-a. No, unatoč tomu, naklonost međunarodne zajednice nije bilo lako ostvariti. U svijetu nisu bili jako zadovoljni, osobito oni koji su shvatili da je Hrvatska provela tih nekoliko godina ne spavajući, nego pripremajući svoju vojsku, koji su shvatili da je Hrvatska stvorila jednu respektabilnu silu, ali upravo ta akcija je i otvorila oči mnogima i
mnogi oni koji nam nisu bili skloni su u tom trenutku shvatili da mi nećemo stati dok ne oslobodimo i zadnju stopu svoje zemlje. Zbog toga je operacija Bljesak imala i snažan međunarodni odjek i taj odjek nam je pomogao u kasnijim kontaktima jer smo onda ipak razgovarali ne kao inferiorni, nego kao oni koji mogu, znaju i hoće, a to se u svijetu uvijek cijeni. Srpska pobuna u Hrvatskoj naslučivala se odmah nakon prvih demokratskih izbora. Buđenjem hrvatskog nacionalnog bića, Srbi su se pobojali za svoj privilegiran položaj građan desetljećima trajanja Jugoslavije, a Hrvati su samo željeli ravnopravnost u svojoj domovini. Prva i najvažnija zadaća nove demokratske vlasti u Hrvatskoj, po mome osobnome osvjedočenju, morala bi biti stvaranje svih duhovnih, materijalnih, pravnih pretpostavki za osjećaj pravne, građanske i nacionalne sigurnosti svih njezinih građana za mir i povjerenje među njima. Nakon desetljeća šutnje, Hrvati su konačno progovorili svojim jezikom. Krajem 80. godina golema gospodarska kriza i političko rasulo Jugoslavije doseglo svoj vrhunac, što se moglo prepoznavati u sve masovnim i brojnim štrajkovima, sve većoj galopirajućoj takozvanoj inflaciji itd. S druge strane, postoje međunarodne okolnosti koje su uzrokovale raspad Jugoslavije, odnosno komunističkog sustava vlasti, jer se komunizam raspadao kao sustav vlasti, kao model upravljanja u cijeloj istočnoj Europi. Tako da u tom kontekstu se može promatrati, dakle, sa unutarnjeg motrišta i sa vanjskog motrišta proces raspada druge jugoslavenske države, koji se zbirno može označiti neuspješnim upravljačkim modelom koji nije uspio riješiti temeljne gospodarske i socijalne interese društva, isto tako nije uspio riješiti nagomilane međunacionalne probleme, sukobe, pogotovo majorizaciju sa srbijanske strane. Skinuta su komunistička obilježja, a socijalizam je poslan u ropotarnicu povijesti. No, to skidanje zvijezde i uzdizanje šahovnice bili su povod prvoj balvana revoluciji na prostorima oko Knina. I to u jeku turističke sezone. To je jedan od najvažnijih datuma zapravo u novoj hrvatskoj povijesti, jer je to dan kada smo shvatili kao vlada Republike Hrvatske što će se dogoditi. Naime, kad u jednoj zemlji dođe do ovakve diverzije blokiranja prometnica, dakle dođe do jednog terorističkog akta, onda ta zemlja ima pravo reagirati sa svim svojim raspoloživim snagama, to su dakle policijske snage. Kao član vlade u to vrijeme svjedokom sam rasprava što učiniti. Potpuno jasno bilo da se balvani na cesti ne mogu ostaviti, jer su oni uzrokovali više struko negativne posljedice. Prije svega, to je prekid gospodarskih aktivnosti, jer je prekinut jug Hrvatske od sjevera. Zatim, to je vrlo teško humanitarno pitanje, jer su onemogućeni hitni transporti u bolnice, posebice u bolnicu u Kninu iz okolnih sela. Dakle, reagirat se moralo i mi smo kao tadašnja vlada donijeli odluku da se upute policijske snage koje će jednom legitimnom policijskom akcijom ukloniti te balvane i naravno procesuirati počinitelje. Policijske snage su krenule helikopterom iz Zagreba i onda se dogodilo nešto što nam je odmah pokazalo kakvu budućnost ima Hrvatska u sljedećih nekoliko godina što ju čeka. Naime, legitimne policijske snage bile su u zraku ugrožene sa nekoliko borbenih aviona Jugoslavenske narodne armije koji su presreli naše policijske helikoptere i pod prijetnjom otvaranja vatre na njih prizemljili ih.
Drugim riječima, 17. kolovoza 90. smo shvatili da Jugoslavenska narodna armija nije i neće priznati slobodne demokratske izbore u Hrvatskoj, da nije priznala i neće priznati novu hrvatsku vlast utemeljenu na tim izborima i da nas zapravo čeka vrlo tužna i ružna budućnost. Jer borba protiv Jugoslavenske narodne armije znači sukob sa petom armijom Europe u to vrijeme. To reci Mile Martić, onaj što ste pisali, to sam ja. Kao kažete da sam rekao. Inspektor Martić da je rekao da je ovo narodna milicija i da ne sluša hrvatsku vladu, nego samo ovaj narod. Ovo je Srbija! Ovo što se danas događa sa srpskim narodom u Hrvatskoj, u stvari je pobuna srpskog naroda. Hrvatska nema vojske, pa čini jedino što može, pojačava policiju. U uvjetima koje su omogućavali Republici Hrvatskoj, koja je željela postati samostalna država, bila je jedna mogućnost formiranje specijalne policije, odnosno kasnije Zbora narodne garde u okviru Ministarstva unutrašnjih poslova. U to vrijeme još nije bilo Ministarstva obrane. Tako da je poslije prvog tečaja za prvi hrvatski redarstvenik u 8. mjesecu 90. godine prišlo se formiranju i postrojbi specijalne policije. Prva postrojba specijalne policije uz Santerišku jedinicu Lučkom bila je formirana u Rakitju kod Zagreba u 11. mjesecu 90. godine, gdje sam ja postao njezin pripadnik i zapovjednik satnije u toj bojni. Bojna je tada prišla obučavati vojnim i policijskim vještinama sve svoje pripadnike, ali u isto vrijeme pripadnici su polazili i teoretski dio tečaja da bi postale ovlaštene službene osobe, odnosno policajci. Dozvolite mi, gospodo zastupnici Hrvatskog sabora, da utvrdim da su vijeća udruženog rada, vijeće općina i društveno-političko vijeće sabora Republike Hrvatske u istovjetnom tekstu usvojila prijedlog Ustava, te da je time donesen novi Ustav Republike Hrvatske. Donošenjem Božićnog Ustava, Hrvatska postaje ustavnom republikom u okviru Jugoslavije. Nove selje na ulicama većine hrvatskih gradova pomučuje spoznaja da je gotovo istodobno u Kninu proglašeno odcjepljenje Krajine. Zagrebu ruke su vezane, jer iz Beograda se nalaže Jugo armiji da zaštiti pobunjenike i pobunu. Osokoljeni takvim položajem moćnog zaštitnika, pobunjenici žele kninski scenarij preseliti u Pakrac. Ožujak je 1991. godine. No, u Pakracu živi znatno više Hrvata i ne Srba nego li u Kninu. Zato policijska akcija ima drugčiji završetak. Veljače, skupština općine Pakrac donijela je odluku da se taj prostor, dakle, pripoji SAO Zapadna Slavonija. Policajce hrvatske redarstvenike koji su došli sa tečaja jednostavno su potjerali iz policijske postaje i sve ono naoružanje, tehnika i vozila i sve što je bilo pripadalo tadašnjoj miliciji, oni su to dislocirali
Nakon tih događaja, naravno da je vrh naše države, Ministarstvo unutarnjih poslova organiziralo da se na prostoru Pakraca stanje stavi u punu funkciju, ustavnopravni poredak Republike. U to vrijeme antiteroristička jedinica Lučko, jedinica, posebna jedinica policije, u to vrijeme se tako zvala, dakle specijalna policija kasnije, iz policijske uprave Bjelovar, jedinica Kutina, jedinica policije iz Rakitija i druge još postrojbe koje su bile tada angažirane. 2.3. izvršile su, dakle, vraćanje, da tako kažem, intervenciju, izvršile su intervenciju u Pakracu i vratili smo policijsku postaju u ustavno-pravni poredak Republike Hrvatske. Hrvatski redarstvenici uspješno slamaju i pobunu na Plitvicama za Uskrs iste godine. No ovoga puta jugovojska izigrava hrvatsku vlast, okružuje hrvatsku policiju i onemogućuje ih u završavanju započetog. I premda su neki od vođa pobune uhićeni, uskoro su pušteni uz obećanje da pobuna neće biti nastavljena. Kako neće, vidjelo se već u svibnju u Borovu Selu, gdje je život izgubilo 12 redarstvenika, a jugovojska onemogućila dolazak pojačanja i slamanje pobune. Krajem svibnja Hrvatska predstavlja svoje oružane postrojbe pod imenom Zbora narodne garde. To podiže moral pučanstva poljuljan stalnim terorističkim napadima pobunjenih Srba. Jedna velika prekretnica i definitivno ono što je dalo zamah u stvaranju Hrvatske vojske i što je uopće nosilo, dakle, nekako težište borbe djelovanja je bila odluka praktički o osnivanju Zbora narodne garde, odnosno kasnije gardijskih brigada. Dakle, to su bili posebno motivirani, dakle, mladi ljudi koje se ipak moglo i bolje obučiti i na neki način i bolje opremiti. I oni su praktički preuzeli upravo to što ste rekli, dakle, jednu manevarsku sposobnost u Hrvatskoj vojsci. Sve ovo ostalo je bilo dobro zbog toga što je ipak cijeli prostor mogao biti kontroliran. Dakle, mi smo u obliku pričuve kompletni prostor, dakle, prve crte držali pod kontrolom. A ovo su bile manevarske snage koje su se mogle uputiti i na južno bojište i tamo gdje je bilo, ne znam, potrebno, gdje je tada još uvijek JNA sa pobunjenim Srbima pokušavala izvršiti proboje, kao, ne znam, na Novaljskom dijelu, ne znam, Osječkom i tako dalje. Dakle, to su bile te manevarske snage. Mislim da je to bila najključnija odluka u stvari i najbolja odluka u stvaranju Hrvatske vojske. Hrvatski narod, uvidjevši da ga jugovlasti neće zaštititi od terora, na referendumu iskazuje želju za osamostaljenjem. Pa kako je rasla srbijanska oružana agresija koja je započela pobunom u Kninu 17.8.90. i kako je taj pritisak bivao sve veći, sve snažniji i kako su primjenjivana sve razornija sredstva u agresiji na Hrvatsku, tako je raslo, rekao bih, opće nacionalno jedinstvo u Hrvatskoj o tome da se treba odvojiti od Jugoslavije, a isto tako takvo mišljenje je sazrijevalo i u političkim strukturama. To se najbolje manifestiralo 1991. godine, 19. svibnja, kada je održan referendum u Hrvatskoj gdje oko 85% građana se, koji su imali pravo glasa, odazvalo referendum, a približno 95% je glasovalo za hrvatsku državnu samostalnost. Odnosno, taj referendum je, kad se gleda sam tekst referenduma, bio izrazito problematičan i više smislen. Međutim, svi koji su izašli na referendum shvatili su zapravo ga veoma jednostavno, da se glasuje za hrvatsku državnu samostalnost ili protiv nje. Proglašavam da je Hrvatski sabor usvojio, te da ovoga trenutka stupaju na snagu ustavna odluka o suverenosti i samostalnosti Republike Hrvatske, ustavni zakon o izmjeni i dopuni ustavnog zakona za provedbu Ustava Republike Hrvatske, deklaracija o uspostavi suverene i samostalne Republike Hrvatske i povelja o pravima Srba i drugih nacionalnosti u Republici Hrvatskoj. Rođena je država Hrvatska, neka joj je sretan i dug život.
No, tek tada počinje otvorena agresija na Hrvatsku. Maske su pale. Nije važna Jugoslavija kao zajednica naroda, već zajednički prostor za potrebe jednog naroda, srpskog. Beogradski pašaluk ne želi ostati bez mora, bez najvećeg dijela Hrvatske i bez supremacije nad svim ostalim narodima. Banjalučkog korpusa na Okučane odvojeni su zapad i istok zemlje. No, Hrvatska je odlučila samostalnost ili smrt. Da spomenem još jedan datum koji je definitivno značio kakvu sudbinu će imati Hrvatska. To je datum 25. rujan 1991. godine, kada je Vijeće sigurnosti Ujedinjenih naroda sa svojom rezolucijom broj 713 donijelo odluku o embargu na kupnju oružja za sve zemlje bivše Jugoslavije. Taj drugi datum je značio zapravo stavljanje naše obrane na neki način ilegalno, jer smo od tog trenutka oružje morali nabavljati samo ilegalno. Ta odluka nas je stavila u neravnopravan odnos prema protivniku koji je imao na raspolaganju cjelokupno oružje Jugoslavenske narodne armije od lakog do teškog naoružanja, od mornarice do avijacije. Dakle, ta dva datuma su odredila sudbinu, ja bih rekao prije Bljeska, sudbinu cijelog razdoblja Hrvatske države u to vrijeme. Osuda međunarodne zajednice osokolila je srpsko vodstvo. Napadi na sve hrvatske gradove sve su žešći, a raketiranje Banskih dvora izravan je pokušaj atentata na hrvatsko i nesrpsko jugoslavensko vodstvo. U napadu su trebali biti ubijeni i Franjo Tuđman, i Stjepan Mesić, i Ante Marković. Banski su bori bili, ali i ostaće simbol hrvatske državnosti. Za ovu razrušenu svečanu dvoranu Banskih dvora, tu sam sjedio 4-5 minuta, ne znam koliko, možda 6, za obedom sa svojim suradnicima, prije nego što će barbari uputiti svoje razvojne rakete. Da bi uništili, da bi pokušali uništiti taj simbol hrvatske državnosti, da bi pokušali obezglaviti Hrvatsku. Ali Hrvatska ima snage i uzvraća udarac. U jesen 1991. godine, pored žestokih borbi u Vukovaru, kasnije i na južnom bojištu, glavni stožer na prijedlog operativne zone Bjelovar donosi odluku da se izvede operacija čišćenja Bilogore, Papuka i Psunja i da se prostor zapadne Slavonije u cijelosti očisti od neprijateljskih postrojbi i da se osigura komunikativna veza sa istočnom Slavonijom. Operacijama Otkos 10, Orkan, Papuk i Psunj oslobođen je velik prostor Slavonije, ali ne i prostor autoceste, što je bio krajnji cilj operacije. Mislim da radi povijesne istine treba istaknuti da su 1991. godine ratovali hrvatski dragovoljci. Da su mi u hodu prerastali organiziranu vojsku. I ko je bolje kao zapovjednik mogao vojno, prostite, ustrojiti te formacije, koje je polučivao bolje rezultate. Ako sam ja bio svjestan i moje zapovjedništvo da se Virovitica ne može i ne smije braniti u Virovitici,
nego da moramo osigurati takozvanu taktičku dubinu. To je samo znači bila odluka da moramo krenuti preko Bilogore na Papuk, doći na Psunj i eventualno ako politika dozvoli da se spustimo na rijeku Savu, pa i preći Savu, što nam međunarodne konvencije odobravaju, da do 30 km možemo ući u neprijateljski teritorij, ako procjenjujemo da bi s tog teritorija mogli trpiti vatru po našim prostorima. Prema tome, 1991. je zaista presudna. Da se Banjaluški korpus uspio spojiti i Trifunović Varaždinski korpus na toj zamišljenoj crti Virovitica, Karlovac, Karlobag, ja mislim da bilo bi teško poslije i pokrenuti sa tih prostora. Dolaskom mirovnih snaga tijekom 1992. godine stanje se privremeno smiruje, ali progona nesrba i ubojstva civila iz prostora pod međunarodnom zaštitom se nastavljaju. Hrvatska tek povremeno odgovara kako bi ublažila nepodnošljivo stanje. I konačno, nakon svih uzaludnih pregovora i pokušaja da se osigura promet kroz okupirani dio Zapadne Slavonije, odluka je donešena. Hrvatska mora osloboditi svoje prostore. 28. travnja oko 19 sati kod motela Slaven uz autocestu kod Nove Gradiške građanin Republike Hrvatske nakon verbalnog sukoba ubio je osobu iz sela Smrtić s okupiranog područja Republike Hrvatske. Osoba osumnjičena za ubojstvo uhićena je i predana istražnom sucu. Odmah potom skupina Srba s okupiranih područja koji je vodio brat ubijenog iz osvete je počela pucati po vozilima koja su se kretala autocestom kroz okupirano područje. Prema prvim saznanjima, tom su prilikom ubijene tri osobe, pet ih je teže, a desetak lakše ranjeno. Nekoliko je osoba koje su putovale autocestom odvedeno u Okučane. Predstavnik UNKRO-a izjavio je da je nekoliko ranjenih osoba prevezeno u bolnicu u Okučane. Za sada hrvatskim vlastima nije poznat točan broj tih osoba. Tijekom noći Srbi s okupiranih područja otvarali su vatru na veći broj vozila, ali su putnici u njima ostali neozlijeđeni, a nad nekima je počinjeno razbojstvo. Zbog nastalog stanja autocestom se od 3 sata ne prometuje. Hrvatske vlasti uz punu suradnju UNKRO-a poduzimaju sve potrebne mjere kako bi se u potpunosti istražile sve činjenice vezane uz sinoćnja zbivanja kod motela Slaven i na autocesti Zagreb-Lipovac. O tome će javnost biti pravodobno obaviještena. Bila neizdrživa situacija. Znači, zbog humanitarnih razloga, jer abnormalnosti situacije da ne možeš uopće komunicirati. Jednostavno je državni vrh, kad je bila u pitanju teroristička konkretna akcija blokade autoputa, se odvažio da jednostavno to riješi. Pod uvjetom da ne stradaju civili, da sve bude kratko i da bude zaista akcija uspostavljanja neke vrsti reda. Sama operacija, onako kako je zamišljena, već je gotovo mjesec i nešto. Skoro mjesec i pola su već bile postrojbe raspoređene i moram reći da je upravo pokojni general Bobetko je inzistirao, dakle, da se pripremi za tu operaciju. I sve pripreme tekle su po planu, s time da smo ja i general Stipetić nekih desetak dana prije same operacije obišli sve te postrojbe i uvjerili se da su postrojbe i izvježbale, dakle govorim sada i o ovom, dakle uvjetno rečeno istočnom pravcu i ovom zapadnom pravcu i snagama specijalne policije, da su oni u biti uvježbani, da su spremni izvršiti tu operaciju. Drugim riječima čekala se samo jedna politička odluka kada se može krenuti. U trenutku od počinjene operacije, ja mogu sada otvoreno reći da je postignuto potpuno taktičko i operativno iznenađenje protivničke strane i da je to bio jedan od elemenata na kome je i baziran uspjeh ove operacije. U operaciji Bljesak učestvovali su, kažem, veoma jake snage, 125. domobranska pukovnija, 105. bjelovarska brigada, 52. daruvarska pukovnija, 121. gradišćanska pukovnija,
Pored značajnih snaga gardijskih brigada, prve i treće gardijske brigade sa pravca Novske, zatim 81. samostalne gardijske bojne iz Virovitice, dijelova treće i pete gardijske brigade iz istočne Slavonije. Ovdje je izvršena značajna koncentracija policijskih snaga i to na sektoru ka Bijelim stijenama i sa Padina Psunja također ka Bijelim stijenama. I imali su jednu od značajnijih uloga da presječu tu komunikaciju Lipik-Okučani na tom sektoru Bijelih stijena, čime odsjecaju jedan znatan dio snaga, zapravo izbacuju ih iz borbene upotrebe, da se omogući djelovanje na glavnom pravcu duž autoputa. Tako da je ta koncentracija snaga izvršena uspješno, snage su dovedene na polazne položaje i 1. svibnja otpočeo je opći napad. Prvog dana snage koje su išle iz pravca zapada, s kojima je zapovjedilo moje zapovjedništvo, su prvi dan negdje do 16 sati izvršili svoju zadaću, kao i specijalna policija. Isto tako, taj prvi dan je oslobođen Jasenovac i evo i ovo spomen područje gdje sad nalazimo, gdje sam dobio zadaću da sa istim tim vojnicima koji su oslobodili taj Jasenovac sačuvamo i ovaj spomenik i evo ovaj ovdje vlak kao spomenik i spomen centar upravo kao obilježje stradavanja nekih sudionika nekog drugog rata. I kao što vidite, to je sačuvano, Jasenovac je oslobođen. Tada se prvi puta i primijenila jedna posebna metodologija vođenja, dakle, operacije. Dakle, osnovali su se dva stožena tima za provođenje operacije. Na čelu jednog sam bio ja, na drugom je bio general Urbanas. Dakle, dva tima koja su u sebi u stvari integrirala najistaknutije časnike u glavnom stožeru, znači načelnike uprava koji su znali svoj posao i bili su, dakle, na izvoru informacije. Mi smo kompletno uspostavili sa svim postrojbama komunikaciju i u stvari kompletno koordinirali i eventualno mijenjali neke stvari u tijeku operacije, naravno u suglasnost načelnika glavnog stožera tada. I ono što je možda interesantno u toj operaciji su dvije stvari. General Marković zatražio da može ući u Jasenovac. Dakle, to je ona promjena, dakle, u tom dijelu operacije gdje sam ja naravno tražio i generala Čevenka i konsultirali smo predsjednika i koji je odobrio da se to uđe. Uz posebnu napomenu, vjerojatno će se general Marković sjetiti, gdje sam mu rekao odmah vod vojne policije sačuvati spomenik u Jasenovcu i sačuvati srpsku crkvu. A interesantno je da je već popodne bilo objavljeno na Banja Luci da smo srušili spomenik. Ne? Mislim, toliko kako je propaganda išla. Ne? I naravno ulazak u Gradišku. I drugi jedan dio, znači, kada je već operacija tako tekla da smo skoro ušli u Okučane, dvojica sad još uvijek živih političara, ne znam zašto, pod kojim pritiskom, su bila kod predsjednika i predsjednik je nas pozvao, dakle, iz ovog stožera za provođenje operacije, generala Červenka, mene i admirala Donozeta, i zapovjedio da ne ulazimo u Okučane, jer je međunarodna zajednica toliko pritisnula da se u Okučane ne ide. Mislim da je to isto bilo važno, da smo na neki način pokušali razuvjeriti predsjednika da to neće biti dobro i na konačno je rekao uzmite sve što vam treba, do 12 sati mora biti operacija gotova.
jer naravno da smo ostavili okućene, ušao bi UN, mi praktički opet ne bi imali komunikaciju. To je bila eksteritorijalna zona, a mi smo praktički sa svim svojim potencijalom, bez velikih poteškoća u stvari, već vladali kompletnom situacijom. Znači, bilo je samo pitanje vremena ući unutra i praktički realizirati u potpunosti onu zadaću koja je bila bljeskom zacrtana. Mi smo doista u izuzetnom jednom brzinom, spremnošću fizičkom, prije svega uvježbanošću, pregazili to područje sa tim našim snagama i u jednom vremenski iznimno kratkom roku uspjeli sa istoka i zapada, otprilike 25 km sa jedne strane, 25 km sa druge strane, uz iznimno jak otpor neprijatelja, dostići planiranu crtu, odnosno Bijele stijene, odnosno Trnakovac, i presjeći to područje na dva dijela, i to u prvom danu. Ujutro smo krenuli u akciju, znači oko 5 sati, i naveče poslije podne oko 19 sati smo dostigli crtu. Nijedna od postrojbi Hrvatske vojske nije to uspjela učiniti. Ni dole na autoputu, ni lijevi, ni desni. Naši momci su duboko ušli u taj teritorij i bili su u jednom trenutku praktično izloženi sa svih strana po bokovima na udare. I imali smo velike gubitke, imali smo više od 60 teže i lakše ranjenih, više, imali smo 8 mrtvih pokojim duši. Ali, gledajući na sve to, kroz koja minska polja smo prolazili, kroz koje odsudne obrane, neprijatelj je znao ako im presjećemo tu crtu da im je žila kucavica uništena. Oni su se doista borili tu, možemo reći, do posljednjeg. I to je bila njihova odsudna obrana, otpor je bio izuzetan. Ali i vojnički, naravno. Tu su imali elitne snage, tamo na Ivanovcu smo imali izuzetno velike probleme prilikom kršenja njihovog otpora, slamanja i uspostave pune kontrole. Redarstvene snage Republike Hrvatske krenule su u akciju ograničenog karaktera da uspostave sigurnost prometa na autocesti. Normalno da srpski korpus koji djeluje sa okupiranog područja ugrožava sigurnost ljudi u Pakracu, Lipiku. Hrvatska policija poduzela sve potrebite mjere glede sigurnosti stanovništva i opće sigurnosti na ovom području. Iza terorističkog napada koji je bio izveden tijekom jutra u ranim jutarnjim satima, što su već mediji objavili. Za sada samo možemo reći da je žilav otpor takozvanog srpskog 18. korpusa, a naše snage uspostavljaju red i mir. Otpor protivnika usled operativnog i taktičkog iznenađenja bio je dosta slab. I naše snage su uspjele već drugog dana oko podne zauzeti Okučane i spojiti se u Okučanima. Znači pravac zapad i pravac istok. Uspjele su realizirati tu zadaću. Istovremeno snage MUP-a su uspjele presjeći komunikaciju u sektoru Bijele stijene. Tako da je drugog i trećeg jednostavno operacija se odvijala po svojim planovima. Izbili smo na rijeku Savu u sektoru Stara Gradiška, Bosanska Gradiška, i time je ovaj južni dio prostora od Bijelih stijena pa na jug bio u cijelosti oslobođen. U cjelini je to išlo veoma dobro, s tim da je na istočnom dijelu prvog dana došlo do malo slabijeg intenziteta borbenih djelovanja, pa smo zatražili pojačavanje snaga treće gardijske brigade sa generalom Kruljcem i jednu bojnu iz pete gardijske brigade sa generalom Kapularom, koje su ubrzale djelovanja, i mi smo uglavnom realizirali zadaću. U Bljesku 81. gardijska bojna sudjeluje u pravcu Nova Gradiška Okučani, desno s Cagama, a lijevo sa cestom koja ide iz Nove Gradiške za Okučane. Samo tu se nalaze se cela Smetiš Ratkovac, koja su strašna njihova uporišta četnička. Ispred nas je jedna laka brigada koja brani to područje
Samo uz strašno, strašno požrtvovanje zapovjednog kadra i ljudi, mi uspijevamo u tako kratkom roku ući izbit na ceste i ući u grad Ukućane. U toj operaciji smo imali 6 mrtvih i 17 ranjenih. Ulazak u Okučane znači je oslobađanje autoceste, slamanje središta krajinske vlasti u zapadnoj Slavoniji, ali ne i kraj Bljeska. Najgore je izvoditi borbena djelovanja kad je pomiješano civilno stanovništvo sa vojskom. Automatski potpadaš pod određene odredbe međunarodnog ratnog prava koje zabranjuje djelovanje po civilnom stanovništvu, po nekakvim objektima od posebnog značaja, kulturnim objektima i ostalim, i o tom se mora voditi računa. Međutim, u situaciji ovakvoj kako smo mi imali u Bljesku, nismo se našli u nekim kritičnim situacijama, osim dijelom na sektoru Nove Varoši, tu južno od Okučana, gdje su naše snage preko prašnika ove šume tu izbijale na obodni ovaj kanal Strug i na komunikaciju Okučani-Stara Gradiška. Neprijateljske snage iz sektora Bijelih stijena, Okučana, ovi koji se izvlačili od Novske pred našim snagama i od strane Gradiške, pokušale su tom komunikacijom da se probiju ka Bosanskoj Gradišci. Uslijed našeg djelovanja preko prašnika i izbijanja na komunikaciju, tu je došlo do žestokih okršaja i sudara nekoliko puta. Komunikacija je prelazila iz ruku u ruke. Oni su u tim kolonama, gdje je bilo dosta i tenkova i oklopnih borbenih vozila, uspijevali odbaciti naše snage sa komunikacije. U kontranapadu mi smo ponovno ovlađivali tom komunikacijom i tu je došlo do i određenih gubitaka na strani civilnog stanovništva koje se povlačilo zajedno sa njima u mješovitim kolonama. Nisu to bile kolone u kojima se kretali jedna civili, druga vojska, nego izmiješano i civili i vojska. No te žrtve nisu bile tako velike, bilo je 5-6 civila koji su tu stradali. I ja bih samo mogao jedan detalj do koga sam došao kasnije, iako sam pratio ta djelovanja, tada zato nisam ni znao ispričati. Baš na ovom sektoru, gdje su se neprijateljski tenkovi uspjeli probiti i otići u Bosnu, kad su došli tu negdje u rejon Bosanske Gradiške, uhvatili smo jednu vezu ili sa Petrove Gore ili sa Kozare, gdje je jedan časnik tih srpskih snaga razgovara sa operativcem na centru veze, pa mu prenosi i kaže, bilo je gusto, to je bila strašna situacija. Sada, kaže, kad smo prali tenkove, u gusenicama tenkova ima dječjih prstića, kaže, znaš kako je to grozno. Znači, oni su svojim tenkovima gazili i civile u namjeru da pobjegnu, da ne budu zarobljeni, da se izvuku po bilo koju cijenu. Bljesak je bio prva operacija, značajnija, ne značajnija, nego operacija koja je bila test stvarne, realne borbene osposobljenosti oružanih snaga Republike Hrvatske u realnim uvjetima za zadaće koje je ona morala izvršiti, a to je u konačnici oslobađanje okupiranih teritorija Republike Hrvatske. Operacija Bljesak je primarno bila planirana kao redarstveno-vojna operacija i u tome smislu zrakoplovstvo nije bilo, da kažem, udarna snaga koja je uzela u početku operacije sudjelovanje, ali je Hrvatsko ratno zrakoplovstvo dobilo zadaće da bude spremno da u skladu sa razvojem situacije izvrši one zadaće koje se od njega budu zahtijevale.
I to je, kažem, po prvi puta sve snage, borbene snage kojima je Hrvatsko ratno zrakoplovstvo tada s kojima je raspolagalo, su bile uključene, kao što su borbeni zrakoplovi MiG-21. Prvi puta uopće, znači, se u borbenom rasporedu nalaze i borbeni helikopteri MiG-24 i transportni helikopteri koji su i prvi puta tada izvršili desant u tijekom operacije. Evo, sa ove stajanke je zadnji puta poletio Rudolf Perešin kao zapovjednik tada zrakoplovne lovačke eskadrile zajedno sa zapovjednikom zrakoplovne baze na zadaću u dosta složenim meteorološkim uvjetima, što je vjerojatno i razlog da je on odlučio da on osobno izvrši tu zadaću ili je cijenio da treba vrhunski obučen i iskusan pilot da to jedino može i napraviti. I on i njegov pratitelj imali su zadaću, možemo je u neku ruku nazvati, da kažem, i humanitarnom, toliko što u vojnom smislu operacija Bljesak je u tom trenutku već bila riješena, a kolona izbjeglica koja se povlačila od Okučana prema Gradiški bila je blokirana od strane protivničkih snaga, znači most u Gradiškoj bio je blokiran i oni se nisu mogli izvlačiti, što je dodatno kompliciralo i kompliciralo bi situaciju, i njihova zadaća je bila da svim djelovanjem pokušaju deblokirati most i omogućiti izvlačenje te kolone u pravcu u kojem su oni krenuli i namjeravali. Pri tome djelovanju, znači na mostu u Gradiškoj, Rudolf Perešin je, odnosno njegov zrakoplov je pogođen i on je tu izgubio svoj život. Pobjednička vožnja autocestom pokazala je svijetu kako hrvatska mladost želi osloboditi svaku stopu svoje domovine. Vjerovali su u sebe i spremali se na nove pothvate. Zakompliciralo se u samom području Pakraca. Zašto? Zato jer je tu preko 3000 civila bilo, ostalo je u svojim kućama, odnosno zajedno sa paravojskom srpskom, sa cijelom brigadom koja je bila u punom naoružanju, ali je bila okružena sve dole do bijelih stijena. I tu je bila zaista velika kriza, zato jer se mora okončati vojna akcija, znači mora se okončati, a civili su zajedno sa tom vojskom pomiješani u okruženju. Dakle, ne možeš, znači jedino rješenje bilo da se brigada preda. Znači, mi smo morali uvjeriti te predstavnike Srba da budu razumni, da prihvate to, ta jamstva koje daje predsjednik države i vlada Hrvatske, da imaju punu zaštitu, a s druge strane uvjeriti vojsku da isto mora predati svoje oružje, jer će inače stradati i oni i civili, bit će žrtva. I to su ti mučni pregovori u kojima sam ja sudjelovao, a zdušno su pomagali je UNPROFOR, jer je on bio zainteresiran za rješenje tog zadnjeg dijela akcije Bljesak bez velikih žrtava. U to vrijeme dok mi pregovaramo i molimo za predaju na poštivanje prava i to, oni izvrše napad, ali ovaj put samo na civilne ciljeve. Martićeva odluka da gađa centre civilnih gradova je svijet otvorila oči. To je, nažalost, skupa cijena, jer kao što znate, bilo je mrtvih u samom Zagrebu i 60 ranjenih, dakle cijena je bila velika,
ali je ipak dio međunarodne zajednice u tome vidio zapravo tko je tko u tome ratu, jer Hrvatska nikada nije gađala, iako je mogla, centre njihovih civilnih ciljeva. Suludi Martićev potez da gađa centar civilizacije i civilnih nastamba, prije svega grad Zagreb i druge velike gradove, pokazuje njihovu paniku. Bljesak je izazvao, to danas znamo čitajući njihove dokumente, u agresorskim redovima, pogotovo među njihovim vojnicima, veliki strah. Naime, na Bljesku su zapravo prvi puta vidjeli tu strašnu snagu Hrvatske vojske i bili su iznenađeni ozbiljnošću pripreme Bljeska, bili su iznenađeni uvježbanošću i opremljenošću naših momaka. 3.5. cjelokupni ovaj prostor bio je slobodan. Primio sam zapovjed da se vratim na Garešnicu i da preuzmem zapovjedanje na ovom dijelu ratišta, jer su u rejonu Pakraca ostale snage jedne brigade neprijateljske koje se nisu još uvijek ni predale, niti su bile razbijene. Dolaskom na to zapovjedno mjesto izvršili smo mare korekcije u rasporedu snaga i naredili početak borbenih aktivnosti. Meni kao zapovjedniku, ja sam imao više problema. Jedan od problema je bio u tome što su zapovjednici htjeli već prvi dan krenut gore i ljudi htjeli su odmah krenuti i to bi možda bilo srljanje, tako je bilo procijenjeno u gornjem zapovjedništvu, što se i kasnije kod analize pokazalo kao ispravno. Mi smo držali aktivnu obranu i bilo je bolje da nismo krenuli odmah prvi dan, jer bi tu naletili u stvari na njihove najtvrđe položaje i vjerojatno bi bilo puno više žrtava, što se pokazalo recimo u Lipiku, na području Lipika, gdje je bila 105. brigada, njihova prva bojna. Ja sam njima bio dao dva voda iz moje prve satnije, lipičke satnije, da im pomogne. Oni su isto krenuli, sad da li su imali zapovjed ili nisu, ne znam, ali su imali poginule ili ranjene, gdje su moji pripadnici, baš moje postrojbe, sa ondašnjim zamjenikom zapovjednika prve satnije, uspjeli izvući njihove ranjene i tog poginulog, ali je bilo jako tvrdo. Znači, bolje da mi nismo ovdje krenuli, da nismo krenuli odmah prvi dan, naravno. Oni su opak udarili još jedan minobacački napad. Bojao sam se da će neko stradati bespotrebno, pogotovo civili. Mi smo imali detaljno razrađene planove, točno se znalo koji će vojnici, sa kojim zapovjednicima, kojim pravcem ići. Bilo je sve u detalje isplanirano. To se planiralo mjesecima i točno se znalo tko će gdje ići. Tako da sam se za svoje nisam toliko bojao sam se za civile. To je bio, ajmo reći, jedan od neugodnih problema, s tim da je to i policiji bio problem, jer su oni imali dužnost da civile maknu i da ih u stvari zaštite i osiguraju. Mi smo za Bljesak otvorili ratnu bolnicu u Pakracu, u bolnici, iz razloga što smo očekivali da će borbe biti puno duže i puno žrtava. Tako da smo prihvatili sve ranjene, naravno i naše, ali i protivnike. I moram napomenuti zapravo da nam nijedan ranjeni pripadnik neprijateljskih snaga nije umro u bolnici. A ovo mjesto ovdje je simbolično, jer tu su oni počeli sa barikadama, tu su nas s ove pozicije tukli u našem Pakracu, ali smo istovremeno i početkom primirja 1992. godine ovdje imali sve razmjene mrtvih i ranjenih, odnosno živih. Tako da mislim da iz Pakračkog ratišta do sredine 1992. godine je najveći broj mrtvih i živih zapravo razmanjen. Najveća velika razmjena je bila tu na Gavrnici. Ajmo! Pregled, Kozenski! Pregled od torbice, Kozenski! Na području takozvane Zapadne Slavonije, koju su oni prozvali svojom državom, egzistirala je na Pakračkom području, samo na području sela Brusnik, ovdje, nedaleko 5 km odavde, i Šumetlica 2,
dragovoljačka njihova odreda, Daruvarski i Podravsko-Slatinski. Sami su se nazvali četničkim odredima, tako da ih ne vređamo time. Osim njih, egzistirala je 51. laka jurišna pješačka brigada, sastavljena od 6 bataljuna. Oko 1500 njihovih vojnika, a u selu Rogolji imali su bitnicu haubica 105 mm i sa svim tim nenaoružanim pukom, cijelom brigadom, u Bljesku su uzvraćali i davali otpor. Evo, to je to nenaoružano srpsko stanovništvo. Predaja je bila više nego džentlmenska. Nikome nije ni dlaka s glave pala, ni jedna kuća nije zapaljena. Ovdje je više bilo stranih promatrača i umproforaca nego što je bilo i nas koji smo oslobađali ovo područje i ovih koji su se predavali. Tako da mislim da je to jedna od najhumanijih akcija hrvatske vojske na ovom području. Želim reći to da smo na oslobođenom području koje je bilo do juče okupirano zatekli jedan manji broj srpskog pučanstva, uglavnom starijih osoba, koje smo odmah zbrinuli, vratili u njihove kuće da normalno nastave živjet, pružili medicinsku pomoć starijim osobama. Također se uključio Crveni križ koji će humanitarno pomoć da ti ljudi ovoga nisu gladni i da nemaju neki teškoće. Zbog humanog postupanja prema zarobljenim vojnicima te izbjeglim civilima, operacija Bljesak nije izazvala previše kritika međunarodne zajednice. One najtvrđe ušutkao je zvuk Martićevih orkana nad 22 grada i ubojstvo najmanje 10 mirnih prolaznika. Operacija Bljesak ostaje za pamćenje. Karakteristika svih ovih operacija je ta da su one planirane, pripremane i provedene pod rukovodstvom glavnog stožera oružanih snaga bez ičije strane pomoći. Priča da su nekakvi instruktori strani i ostali planirali, obavještajno radili za naše potrebe i interese nije točno. Sve su to odradili naši časnici, dočasnici i vojnici uz potporu cjelokupnog stanovništva Republike Hrvatske. I ja sam na to ponosan. Nažalost, sila se na neki način uvijek priznaje. I kada vi stvarno pokažete snagu i vjerodostojnost, sposobnost, znate, onda vas se i drugačije gleda. To je definitivno tako. Ja sam imao puno kontakata, recimo, naročito poslije Oluje. Ja sam posjetio, ne znam, možda 50-ak zemalja, ali prvo pitanje je bilo kako ste to izveli. Ne? Znači, sve je zanimalo na koji način, s kojim snagama. Znalo se, uvijek je bio taj veliki mit o nepobjedivosti srpske vojske. I uvijek samo je bilo pitanje kako ste uspjeli, kako je tekla operacija, koja zamisao, kojom metodologijom, koje su bile strateške postavke operacije itd. Dakle, tu ste u pravu sigurno da ovaj svijet prizna na kraju krajeva ono što jest stvarno na terenu, pa to se događalo i nama kod okupacije Krajine. Svijet nije htio dirati više ništa, ne tako je kako je, pa sad u okviru toga ćemo idući 15-20 godina valjda naći neko rješenje. No? A definitivno kasnije i Olujom i tim Bljeskom mi smo praktički dokazali da smo sposobni dakle, vratiti naš teritorij i to su činjenice. I od toga se dalje ne može. Sve ovo drugo bi bilo neki čudni kompromisi na štetu Hrvatske, a kad je već sve zahuktalo se, onda jednostavno to drugačije nije moglo izrušiti. We'll be right back.
vam jutro, poštovani slušatelji. U 5 sati i 30 minuta počela je akcija redarstvenih snaga Republike Hrvatske, koja je svrha osigurati slobodan promet i spriječiti terorističke napade na dijelu autocesta između Novske i Nove Gradiške. Prije toga je rano jutros izvršen teroristički napad na cesti Pakrac-Požega. Dvije su osobe ranjene. Tako je zbog srpskih terorističkih napada počeo 1. svibnja Međunarodni praznik rada. Iz Ureda za odnose s javnošću Ministarstva unutarnjih poslova Republike Hrvatske primili smo sljedeće priopćenje. Jutros u 5 sati i 30 minuta počela je akcija redarstvenih snaga Republike Hrvatske kojoj je svrha osigurati slobodan promet i spriječiti terorističke napade na putnike na dijelu autoceste Zagreb-Lipovac između Novske i Nove Gradiške. Ta je akcija ograničenog opsega i lokalnog je karaktera. Poslije napada naoružanih skupina 28. i 29. travnja 1995. na putnike na dijelu autoceste Zagreb-Lipovac, rano jutros dogodio se najnoviji teroristički napad Srba s okupiranih područja na osobno vozilo kod sela Ožegovci na cesti Pakrac-Požega. U tom terorističkom prepadu ranjene su dvije osobe. O akciji redarstvenih snaga je pravodobno izvješten UNKRO. Republika Hrvatska želi spriječiti dalje terorističke prepade i osigurati normalan promet autocestom kako bi zaštitila živote svojih građana. Tom akcijom ograničenog karaktera i s navedenim ciljem, Republika Hrvatska ne dovodi u pitanje svoju politiku mirne reintegracije privremeno okupiranih područja i normalizacije odnosa, te želi nastavak mirovnog procesa na temelju sporazuma od 2. prosinca 1994. Republika Hrvatska jamči punu osobnu sigurnost i pravnu zaštitu hrvatskim građanima srpske nacionalnosti na području akcije redarstvenih snaga, objavila Ministarstvo unutarnjih poslova Hrvatske. Ček te služi šljem, da nosiš u ruci. Predaju se bezuvjetno! Bravo ga, voj! Sedite! Na 1000 metara od nas, Đakula, Stevo, svi predaju se, svi bezuvjetno. Dobro. Ako prekinemo vatru, dolaze svi sa bijelom zastavom. Gospodine ministre, došao je pukovnik Puljeze. Kompletni sastav srpske vojske s bijelom zastavom se želi predat bezuvjetno. Trebalo bi hitno zaustaviti HV da ne bu masakra nad civilnim pučanstvom. Priču o Bljesku počinjemo u Pakracu iz nekoliko razloga. Prvo, Pakrac je gradić zajedno s Lipikom koji je najdulje imao crtu razgraničenja u samom gradu. Drugo, zato što je nakon kninske pobune Mile Martića isti scenarij pokušan i u Pakracu, pa je Pakrac bio grad s najdužim ratnim stažom. Treće, do Pakraca je stigla prva oslobodilačka operacija Hrvatske vojske krajem 1991. godine. Četvrto, Pakrac je u vrijeme Bljeska živio punim intenzitetom. I peto, u Pakracu je Bljesak završen predajem vojnih i civilnih struktura takozvane Republike Srpske krajine. Koliko je zapravo Hrvatska bila motivirana da ta predaja ide korektno i bez žrtava, vidimo po tome da smo mi ovdje za tu operaciju imali preko 100 i nešto sanitetskih vozila. Jer se doista očekivalo, ako ne bude predaje, bude borbe, veliki gubici. S druge strane, svi zarobljenici koji su se predali tijekom ta tri dana, bilo je tu i ranjenih naravno, zbrinuti se na način da je za dva dana smo dobili priznanje iz Ženeve, jer takva operacija, tako veliki broj predaje i ranjenih nije bio u ovom dijelu Europe puno, puno godina. Odlazak Srba bio je dragovoljan i uz punu zaštitu hrvatske policije i snaga UNKRO-a. No, unatoč tomu, naklonost međunarodne zajednice nije bilo lako ostvariti. U svijetu nisu bili jako zadovoljni, osobito oni koji su shvatili da je Hrvatska provela tih nekoliko godina ne spavajući, nego pripremajući svoju vojsku, koji su shvatili da je Hrvatska stvorila jednu respektabilnu silu, ali upravo ta akcija je i otvorila oči mnogima i
mnogi oni koji nam nisu bili skloni su u tom trenutku shvatili da mi nećemo stati dok ne oslobodimo i zadnju stopu svoje zemlje. Zbog toga je operacija Bljesak imala i snažan međunarodni odjek. I taj odjek nam je pomogao u kasnijim kontaktima, jer smo onda ipak razgovarali ne kao inferiorni, nego kao oni koji mogu, znaju i hoće. A to se u svijetu uvijek cijeni. Srpska pobuna u Hrvatskoj naslučivala se odmah nakon prvih demokratskih izbora. Buđenjem hrvatskog nacionalnog bića, Srbi su se pobojali za svoj privilegiran položaj građan desetljećima trajanja Jugoslavije. A Hrvati su samo željeli ravnopravnost u svojoj domovini. Prva i najvažnija zadaća nove demokratske vlasti u Hrvatskoj, po mome osobnome osvjedočenju, morala bi biti stvaranje svih duhovnih, materijalnih, pravnih pretpostavki za osjećaj pravne, građanske i nacionalne sigurnosti svih njezinih građana za mir i povjerenje među njima. Nakon desetljeća šutnje, Hrvati su konačno progovorili svojim jezikom. Krajem 80. godina golema gospodarska kriza i političko rasulo Jugoslavije doseglo svoj vrhunac, što se moglo prepoznavati u sve masovnim i brojnim štrajkovima, sve većoj galopirajućoj takozvanoj inflaciji itd. S druge strane, postoje međunarodne okolnosti koje su uzrokovale raspad Jugoslavije, odnosno komunističkog sustava vlasti, jer se komunizam raspadao kao sustav vlasti, kao model upravljanja u cijeloj istočnoj Europi. Tako da u tom kontekstu se može promatrati, dakle, sa unutarnjeg motrišta i sa vanjskog motrišta proces raspada druge jugoslavenske države, koji se zbirno može označiti neuspješnim upravljačkim modelom koji nije uspio riješiti temeljne gospodarske i socijalne interese društva, isto tako nije uspio riješiti nagomilane međunacionalne probleme, sukobe, pogotovo majorizaciju sa srbijanske strane. Skinuta su komunistička obilježja, a socijalizam je poslan u ropotarnicu povijesti. No, to skidanje zvijezde i uzdizanje šahovnice bili su povod prvoj balvana revoluciji na prostorima oko Knina. I to u jeku turističke sezone. To je jedan od najvažnijih datuma zapravo u novijoj hrvatskoj povijesti, jer je to dan kada smo shvatili kao vlada Republike Hrvatske što će se dogoditi. Naime, kad u jednoj zemlji dođe do ovakve diverzije blokiranja prometnica, dakle dođe do jednog terorističkog akta, onda ta zemlja ima pravo reagirati sa svim svojim raspoloživim snagama, to su dakle policijske snage. Kao član vlade u to vrijeme svjedokom sam rasprava što učiniti. Potpuno jasno bilo da se balvani na cesti ne mogu ostaviti, jer su oni uzrokovali više struko negativne posljedice. Prije svega, to je prekid gospodarskih aktivnosti, jer je prekinut jug Hrvatske od sjevera. Zatim, to je vrlo teško humanitarno pitanje, jer su onemogućeni hitni transporti u bolnice, posebice u bolnicu u Kninu iz okolnih sela. Dakle, reagirati se moralo i mi smo kao tadašnja vlada donijeli odluku da se upute policiji. I naše snage su uspjele već drugog dana oko podne zauzeti Okučane i spojiti se u Okučanima. Znači pravac zapad i pravac istok. Uspjele su realizirati tu zadaću. Istovremeno snage MUP-a su uspjele presjeći komunikaciju u sektoru Bijele stijene. Tako da je drugog i trećeg jednostavno operacija se odvijala po svojim planovima. Izbili smo na rijeku Savu u sektoru Stara Gradiška, Bosanska Gradiška i time je ovaj južni dio prostora od Bijelih stijena pa na jug
bio u cijelosti oslobođen. U cjelini je to išlo veoma dobro, s tim da je na istočnom dijelu prvog dana došlo do malog slabijeg intenziteta borbenih djelovanja, pa smo zatražili pojačavanje snaga, jednu zemlju iz 3. gardijske brigade sa generalom Kruljcem i jednu vojnu iz 5. gardijske brigade sa generalom Kapularom, koje su ubrzale djelovanja i mi smo uglavnom realizirali zadaću. U Bljesku 81. gardijska bojna sudjeluje u pravcu Nova Gradiška Okučani, desno s Cagama, a lijevo sa cestom koja ide iz Nove Gradiške za Okučane. Samo tu se nalazi cijela Smetiš Ratkovac, koja su strašna, strašna njihova uporišta, četnička. Ispred nas je jedna laka brigada koja brani to područje. Samo uz strašnu, strašnu požrtvovnost zapovjednog kadra i ljudi, mi uspijevamo u tako kratkom roku ući, izbiti na ceste i ući u grad Okučane. U svojoj operaciji smo imali 6 mrtvih i 17 ranjenih. Ulazak u Okučane znači je oslobađanje autoceste, slamanje središta krajinske vlasti i u zapadnoj Slavoniji, ali ne i kraj Bljeska. Najgore je izvoditi borbena djelovanja kad je pomiješano civilno stanovništvo sa vojskom. Automatski potpadaš pod određene odredbe međunarodnog ratnog prava koje zabranjuje djelovanje po civilnom stanovništvu, po nekakvim objektima od posebnog značaja, kulturnim objektima i ostalim, i o tom se mora voditi računa. Međutim, u situaciji ovakvoj kako smo mi imali u Bljesku, nismo se našli u nekim kritičnim situacijama, osim dijelom na sektoru Nove Varoši, tu južno od Okučana, gdje su naše snage preko prašnika ove šume tu izbijale na obodni ovaj kanal Strug i na komunikaciju Okučani Stara Gradiška. Neprijateljske snage iz sektora Bijelih stijena, Okučana, ovi koji se izvlačili od Novske pred našim snagama i od strane Gradiške, pokušale su tom komunikacijom da se probiju ka Bosanskoj Gradišci. Uslijed našeg djelovanja preko prašnika i izbijanja na komunikaciju, tu je došlo do žestokih okršaja i sudara nekoliko puta. Komunikacija je prelazila iz ruku u ruke. Oni su u tim kolonama, gdje je bilo dosta i tenkova i oklopnih borbenih vozila, uspijevali odbaciti naše snage sa komunikacije. U kontranapadu mi smo ponovno ovlađivali tom komunikacijom i tu je došlo do i određenih gubitaka na strani civilnog stanovništva koje se povlačilo zajedno sa njima u mješovitim kolonama. Nisu to bile kolone u kojima se kretali jedna civili, druga vojska, nego izmiješano i civili i vojska. No te žrtve nisu bile tako velike, bilo je 5-6 civila koji su tu stradali. I ja bih samo mogao jedan detalj do koga sam došao kasnije, iako sam pratio ta djelovanja, tada zato nisam ni znao ispričati. Baš na ovom sektoru, gdje su se neprijateljski tenkovi uspjeli probiti i otići u Bosnu, kad su došli tu negdje u rejon Bosanske Gradiške, uhvatili smo jednu vezu ili sa Petrove Gore ili sa Kozare, gdje je jedan časnik tih srpskih snaga razgovara sa operativcem na centru veze, pa mu prenosi i kaže, bilo je gusto, to je bila strašna situacija. Sada, kaže, kad smo prali tenkove, u gusenicama tenkova ima dječjih prstića, kaže, znaš kako je to grozno. Znači, oni su svojim tenkovima gazili i civile u namjeru da pobjegnu, da ne budu zarobljeni, da se izvuku po bilo koju cijenu.
Bljesak je bio prva operacija, značajnija, ne značajnija nego operacija koja je bila test stvarne, realne borbene osposobljenosti oružanih snaga Republike Hrvatske u realnim uvjetima za zadaće koje je ona morala izvršiti, a to je u konačnici oslobađanje okupiranih teritorija Republike Hrvatske. Operacija Bljesak je primarno bila planirana kao redarstveno-vojna operacija i u tome smislu zrakoplovstvo nije bilo, da kažem, udarna snaga koja je uzela u početku operacije sudjelovanje, ali je Hrvatsko ratno zrakoplovstvo dobilo zadaće da bude spremno da u skladu sa razvojem situacije izvrši one zadaće koje se od njega budu zahtijevale. I to je, kažem, po prvi puta sve snage, borbene snage kojima je Hrvatsko ratno zrakoplovstvo tada s kojima je raspolagalo, su bile uključene, kao što su borbeni zrakoplov MiG-21. Prvi puta uopće, znači, se u borbenom rasporedu nalaze i borbeni helikopteri MiG-24 i transportni helikopteri koji su i prvi puta tada izvršili desant u tijekom operacije. Evo, sa ove stajanke je zadnji puta poletio Rudolf Perišin kao zapovjednik tada zrakoplovne lovačke eskadrile zajedno sa zapovjednikom zrakoplovne baze na zadaću u dosta složenim meteorološkim uvjetima, što je vjerojatno i razlog da je on odlučio da on osobno izvrši tu zadaću ili je cijenio da treba vrhunski obučen i iskusan pilot da to jedino može i napraviti. I on i njegov pratitelj imali su zadaću, možemo je u neku ruku nazvati, da kažem, i humanitarnom, toliko što u vojnom smislu operacija Bljesak je u tom trenutku već bila riješena, a kolona izbjeglica koja se povlačila od Okučana prema Gradiški bila je blokirana od strane protivničkih snaga, znači most u Gradiškoj bio je blokiran i oni se nisu mogli izvlačiti, što je dodatno kompliciralo i kompliciralo bi situaciju, i njihova zadaća je bila da svim djelovanjem pokušaju deblokirati most i omogućiti izvlačenje te kolone u pravcu u kojem su oni krenuli i namjeravali. Pri tome djelovanju, znači na mostu u Gradiškoj, Rudolf Perišin je, njegov zrakoplov je pogođen i on je tu izgubio svoj život. Pobjednička vožnja autocestom pokazala je svijetu kako hrvatska mladost želi osloboditi svaku stopu svoje domovine. Vjerovali su u sebe i spremali se na nove pothvate. Zakompliciralo se u samom području Pakraca. Zašto? Zato jer je tu preko 3000 civila bilo, ostalo je u svojim kućama, odnosno... Da je upravo pokojni general Bobetko je inzistirao, dakle, da se pripremi za tu operaciju. I sve pripreme tekle su po planu, s time da smo ja i general Stipetić nekih 10 dana prije same operacije obišli sve te postrojbe i uvjerili se da su postrojbe i izvježbale, dakle, govorim sada i o ovom, dakle, uvjetno rečeno istočnom pravcu i ovom zapadnom pravcu i snagama specijalne policije, da su oni biti uvježbani, da su spremni izvršiti tu operaciju. Drugim riječima čekala se samo jedna politička odluka kada se može krenuti. U trenutku od počinjene operacije, ja mogu sada otvoreno reći da je postignuto potpuno taktičko i operativno iznenađenje protivničke strane i da je to bio jedan od elemenata na kome je i baziran uspjeh ove operacije. U operaciji Bljesak učestvovali su, kažem, veoma jake snage, 125. domobranska pukovnija, 105. bjelovarska brigada, 52. daruvarska pukovnija,
121. Gradišćanska pukovnija, pored značajnih snaga gardijskih brigada, prve i treće gardijske brigade sa pravca Novske, zatim 81. samostalne gardijske bojne iz Virovitice, dijelova 3. i 5. gardijske brigade iz istočne Slavonije. Ovdje je izvršena značajna koncentracija policijskih snaga i to na sektoru ka Bijelim stijenama i sa Padina Psunja također ka Bijelim stijenama. I imali su jednu od značajnijih uloga da presječu tu komunikaciju Lipik-Okučani na tom sektoru Bijelih stijena, čime odsjecaju jedan znatan dio snaga, zapravo izbacuju ih iz borbene upotrebe, da se omogući djelovanje na glavnom pravcu duž autoputa. Tako da je ta koncentracija snaga izvršena uspješno, snage su dovedene na polazne položaje i 1. svibnja otpočeo je opći napad. Prvog dana snage koje su išle iz pravca zapada, s kojima je zapovjedilo moje zapovjedništvo, su prvi dan negdje do 16 sati izvršili svoju zadaću, kao i specijalna policija. Isto tako, taj prvi dan je oslobođen Jasenovac i evo i ovo spomen područje gdje sad nalazimo, gdje sam dobio zadaću da sa istim tim vojnicima koji su oslobodili taj Jasenovac sačuvamo i ovaj spomenik i evo ovaj ovdje vlak kao spomenik i spomen centar upravo kao obilježje stradavanja nekih sudionika nekog drugog rata. I kao što vidite, to je sačuvano, Jasenovac je oslobođen. Tada se prvi puta i primijenila jedna posebna metodologija vođenja, dakle, operacije. Dakle, osnovali su se dva stožerna tima za provođenje operacije. Na čelu jednog sam bio ja, na drugom je bio general Urbanas. Dakle, dva tima koja su u sebi u stvari integrirala najistaknutije časnike u glavnom stožeru, znači načelnike uprava koji su znali svoj posao i bili su, dakle, na izvoru informacije. Mi smo kompletno uspostavili sa svim postrojbama komunikaciju i u stvari kompletno koordinirali i eventualno mijenjali neke stvari u tijeku operacije, naravno u suglasnost načelnika glavnog stožera tada. I ono što je možda interesantno u toj operaciji su dvije stvari. General Mareković zatražio da može ući u Jasenovac. Dakle, to je ona promjena, dakle, u tom dijelu operacije gdje sam ja naravno tražio i generala Čevenka i konsultirali smo predsjednika i koji je odobrio da se to uđe. Uz posebnu napomenu, vjerojatno će se general Mareković sjetiti, gdje sam mu rekao odmah vod vojne policije sačuvati spomenik u Jasenovcu i sačuvati srpsku crkvu. A interesantno je da je već popodne bilo objavljeno na Banja Luci da smo srušili spomenik. Ne? Mislim, toliko kako je propaganda išla. Ne? I naravno ulazak u Gradišku. I drugi jedan dio, znači, kada je već operacija tako tekla da smo skoro ušli u Okučane, dvojica sad još uvijek živih političara, ne znam zašto, pod kojim pritiskom, su bila kod predsjednika i predsjednik je nas pozvao, dakle, iz ovog stožera za provođenje operacije, generala Červenka, mene i generala Domazeta, i zapovjedio da ne ulazimo u Okučane, jer je međunarodna zajednica toliko pritisnula da se u Okučane ne ide. Mislim da je to isto bilo važno, da smo na neki način pokušali razuvjeriti predsjednika da to neće biti dobro i konačno je rekao uzmite sve što vam treba, ali do 12 sati mora biti operacija gotova.
jer naravno da smo ostavili okućane, ušao bi UN, mi praktički opet ne bi imali komunikaciju. To je bila eksteritorijalna zona, a mi smo praktički sa svim svojim potencijalom, bez velikih poteškoća u stvari, već vladali kompletnom situacijom. Znači, bilo je samo pitanje vremena ući unutra i praktički realizirati u potpunosti onu zadaću koja je bila bljeskom za crtanje. Mi smo doista u izuzetnom jednom brzinom, spremnošću fizičkom, prije svega uvježbanošću, pregazili to područje sa tim našim snagama i u jednom vremenski iznimno, iznimno kratkom roku uspjeli sa istoka i zapada, otprilike 25 km sa jedne strane, 25 km sa druge strane, uz iznimno jak otpor neprijatelja, dostići planiranu crtu, odnosno Bijele stijene, odnosno Trnakovac, i presjeći to područje na dva dijela, i to u prvom danu. Ujutro smo krenuli u akciju, znači oko 5 sati, i naveče poslije podne oko 19 sati smo dostigli crtu. Nijedna od postrojbi Hrvatske vojske nije to uspjela učiniti. Ni dole na autoputu, ni lijevi, ni desni. Naši momci su duboko, duboko ušli u taj teritorij i bili su u jednom trenutku praktično izloženi sa svih strana po bokovima na udare. I imali smo velike gubitke, imali smo više od 60 teže i lakše ranjenih, više, imali smmo 8 mrtvih pokojim duši. Ali, gledajući na sve to, kroz koja minska polja smo prolazili, kroz koje odsudne obrane, neprijatelj je znao ako im presjećemo tu crtu da im je žila kucavica uništena. Oni su se doista borili tu, možemo reći, do posljednjeg. I to je bila njihova odsudna obrana, otpor je bio izuzetan. Ali i vojnički, naravno. Tu su imali elitne snage, tamo na Ivanovcu smo imali izuzetno, izuzetno velike probleme prilikom kršenja njihovog otpora, slamanja i uspostave pune kontrole. Redarstvene snage Republike Hrvatske krenule su u akciju ograničenog karaktera da uspostave sigurnost prometa na autocesti. Normalno da srpski korpus koji djeluje sa okupiranog područja ugrožava sigurnost ljudi u Pakracu, Lipiku. Hrvatska policija poduzela sve potrebite mjere glede sigurnosti stanovništva i opće sigurnosti na ovom području. Iza terorističkog napada koji je bio izveden tijekom jutra u ranim jutarnjim satima, što su već mediji objavili. Za sada samo možemo reći da je žilav otpor takozvanog srpskog 18. korpusa, a naše snage uspostavljaju red i mir. Otpor protivnika usled operativnog i taktičkog iznenađenja bio je dosta slab. Snage koje će jednom legitimnom policijskom akcijom ukloniti te balvane i naravno procesuirati počinitelje. Policijske snage su krenule helikopterom iz Zagreba i onda se dogodilo nešto što nam je odmah pokazalo kakvu budućnost ima Hrvatska u sljedećih nekoliko godina što ju čeka. Naime, legitimne policijske snage bile su u zraku ugrožene sa nekoliko borbenih aviona Jugoslavenske narodne armije koji su presreli naše policijske helikoptere i pod prijetnjom otvaranja vatre na njih prizemljili ih. Drugim riječima, 17. kolovoza 90. smo shvatili da Jugoslavenska narodna armija nije i neće priznati slobodne demokratske izbore u Hrvatskoj, da nije priznala i neće priznati novu hrvatsku vlast utemeljenu na tim izborima i da nas zapravo čeka vrlo tužna i ružna budućnost. Jer borba protiv Jugoslavenske narodne armije znači sukob sa petom armijom Europe u to vrijeme. To reci Mile Martić, onaj što ste pisali, to sam ja. Kao kažete da sam rekao. Inspektor Martić da je rekao da je ovo narodna milicija i da ne sluša hrvatsku vladu, nego samo ovaj narod. Ovo je Srbija! Ovo što se danas događa sa srpskim narodom u Hrvatskoj,
u stvari je pobuna srpskog naroda. Hrvatska nema vojske, pa čini jedino što može, pojačava policiju. U uvjetima koje su omogućavali Republici Hrvatskoj, koja je željela postati samostalna država, bila je jedna mogućnost formiranje specijalne policije, odnosno kasnije Zbora narodne garde u okviru Ministarstva unutrašnjih poslova. U to vrijeme još nije bilo Ministarstva obrane. Tako da je poslije prvog tečaja za prvi hrvatski redarstvenik u 8. mjesecu 90. godine prišlo se formiranju i postrojbi specijalne policije. Prva postrojba specijalne policije uz Santerišku jedinicu Lučkom bila je formirana u Rakitju kod Zagreba u 11. mjesecu 90. godine, gdje sam ja postao njezin pripadnik i zapovjednik satnije u toj bojni. Bojna je tada prišla obučavati vojnim i policijskim vještinama sve svoje pripadnike, ali u isto vrijeme pripadnici su polazili i teoretski dio tečaja da bi postale ovlaštene službene osobe, odnosno policajci. Dozvolite mi, gospodo zastupnici Hrvatskoga sabora, da utvrdim da su vijeća udruženog rada, vijeće općina i društveno-političko vijeće sabora Republike Hrvatske u istovjetnom tekstu usvojila prijedlog Ustava, te da je time donesen novi Ustav Republike Hrvatske. Donošenjem Božićnog Ustava Hrvatska postaje Ustavnom Republikom u okviru Jugoslavije. Nove selje na ulicama većine hrvatskih gradova pomućuje spoznaja da je gotovo istodobno u Kninu proglašeno odcjepljenje Krajine. Zagrebu ruke su vezane, jer iz Beograda se nalaže Jugo armiji da zaštiti pobunjenike i pobunu. Osokoljeni takvim položajem moćnog zaštitnika, pobunjenici žele kninski scenarij preseliti u Pakrac. Ožujak je 1991. godine. No, u Pakracu živi znatno više Hrvata i ne Srba nego li u Kninu. Zato policijska akcija ima drugčiji završetak. Veljače, skupština općine Pakrac donijela je odluku da se taj prostor, dakle, pripoji SAO Zapadna Slavonija. Policajce, hrvatske redarstvenike koji su došli sa tečaja, jednostavno su potjerali iz policijske postaje i sve ono naoružanje, tehnika i vozila i sve što je bilo pripadalo tadašnjoj miliciji, oni su to dislocirali. Nakon tih događaja, naravno da je vrh naše države, Ministarstvo unutarnjih poslova organiziralo da se na prostoru Pakraca stanje stavi u punu funkciju, ustavnopravni poredak Republike. U to vrijeme antiteroristička jedinica Lučko, posebna jedinica policije, u to vrijeme se tako zvala, dakle specijalna policija kasnije, iz policijske uprave Bjelovar, jedinica Kutina, jedinica policije iz Rakitija i druge još postrojbe koje su bile tada angažirane. 2.3. izvršile su, dakle, vraćanje, da tako kažem, intervenciju. Izvršile su intervenciju u Pakracu i vratili smo policijsku postaju ustavno-pravni poredak Republike Hrvatske. Hrvatski redarstvenici uspješno slamaju i pobunu na Plitvicama za Uskrs iste godine.
No ovoga puta jugovojska izigrava hrvatsku vlast, okružuje hrvatsku policiju i onemogućuje ih u završavanju započetog. I premda su neki od vođa pobune uhićeni, uskoro su pušteni uz obećanje da pobuna neće biti nastavljena. Kako neće, vidjelo se već u svibnju u Borovu selu, gdje je život izgubilo 12 redarstvenika, a jugovojska onemogućila dolazak pojačanja i slamanje pobune. Krajem svibnja Hrvatska predstavlja svoje oružane postrojbe pod imenom Zbora narodne garde. To podiže moral pučanstva poljuljan stalnim terorističkim napadima pobunjenih Srba. Jedna velika prekretnica i definitivno ono što je dalo zamah u stvaranju hrvatske vojske i što je uopće nosilo dakle, nekako težište borbenog djelovanja je bila odluka praktički o osnivanju Zbora narodne garde, odnosno kasnije gardijskih brigada. Dakle, to su bili posebno motivirani dakle, mladi ljudi koje se ipak moglo i bolje obučiti i na neki način i bolje opremiti. I oni su praktički preuzeli upravo to što ste rekli, dakle, jednu manevarsku sposobnost u hrvatskoj vojsci. Sve ovo ostalo je bilo dobro zbog toga što je ipak cijeli prostor mogao biti kontroliran. Dakle, mi smo u obliku pričuve kompletni prostor dakle, prve crte držali pod kontrolom. A ovo su bile manevarske snage koje su se mogle uputiti i na južno bojište i tamo gdje je bilo, ne znam, potrebno gdje je tada još uvijek JNA sa pobunjenim Srbima pokušavala izvršiti probe kao, ne znam, na Novojskom dijelu, ne znam, Osječkom i tako dalje. Dakle, to su bile te manevarske snage. Mislim da je to bila najključnija odluka u stvari i najbolja odluka u stvaranju hrvatske vojske. Hrvatski narod, uvidjevši da ga jugovlasti neće zaštititi od terora, na referendumu iskazuje želju za osamostaljenjem. Pa kako je rasla srbijanska oružana agresija koja je započela pobunom u Kninu 17.8.90. i kako je taj pritisak bivao sve veći, sve snažniji i kako su primjenjivana sve razornija sredstva u agresiji na Hrvatsku, tako je raslo, rekao bih, opće nacionalno jedinstvo u Hrvatskoj o tome da se treba odvojiti od Jugoslavije, a isto tako takvo mišljenje sazrijevalo i u političkim strukturama. To se najbolje manifestiralo 1991. godine, 19. svibnja, kada je održan referendum u Hrvatskoj gdje oko 85% građana koji su imali pravo glasa odazvalo referendum, a približno 95% je glasovalo za hrvatsku državnu samostalnost. Odnosno, taj referendum je, kad se gleda sam tekst referenduma, bio izrazito problematičan i više smislen, međutim, svi koji su izašli na referendum shvatili su zapravo ga veoma jednostavno da se glasuje za hrvatsku državnu samostalnost ili protiv nje. Proglašavam da je Hrvatski sabor usvojio te da ovoga trenutka stupaju na snagu ustavna odluka o suverenosti i samostalnosti Republike Hrvatske. Ustavni zakon o izmjeni dopuni Ustavnog zakona za provedbu Ustava Republike Hrvatske. Deklaracija o uspostavi suverene i samostalne Republike Hrvatske i povelja o pravima Srba i drugih nacionalnosti u Republici Hrvatskoj. Rođena je država Hrvatska, neka joj je sretan i dug život. No, tek tada počinje otvorena agresija na Hrvatsku. Maske su pale. Nije važna Jugoslavija kao zajednica naroda, već zajednički prostor za potrebe jednog naroda, srpskog. Beogradski pašaluk ne želi ostati bez mora, bez najvećeg dijela Hrvatske i bez supremacije nad svim ostalim narodima. Banjalučkog korpusa na Okučane odvojeni su zapad i istok zemlje. No, Hrvatska je odlučila samostalnost ili smrt.
Da spomenem još jedan datum koji je definitivno značio kakvu sudbinu će imati Hrvatska. To je datum 25. rujan 1991. godine, kada je Vijeće sigurnosti Ujedinjenih naroda sa svojom rezolucijom broj 713 donijelo odluku o embargu na kupnju oružja za sve zemlje bivše Jugoslavije. Taj drugi datum je značio zapravo stavljanje naše obrane na neki način ilegalno, jer smo od tog trenutka oružje morali nabavljati samo ilegalno. Ta odluka nas je stavila u neravnopravan odnos prema protivniku koji je imao na raspolaganju cjelokupno oružje Jugoslavenske narodne armije, od lakog do teškog naoružanja, od mornarice do avijacije. Dakle, ta dva datuma su odredila sudbinu, ja bih rekao prije Bljeska, sudbinu cijelog razdoblja Hrvatske države u to vrijeme. Blaga osuda međunarodne zajednice osokolila je srpsko vodstvo. Napadi na sve hrvatske gradove sve su žešći, a raketiranje Banskih dvora izravan je pokušaj atentata na hrvatsko i nesrpsko jugoslavensko vodstvo. U napadu su trebali biti ubijeni i Franjo Tuđman, i Stjepan Mesić, i Ante Marković. Banski su bori bili, ali i ostaće simbol hrvatske državnosti. Za ovu razrušenu svečanu dvoranu Banskih dvora. Tu sam sjedio 4-5 minuta, ne znam koliko, možda 6, za obedom sa svojim suradnicima, prije nego što će barbari uputiti svoje razorne rakete. Da bi uništili, da bi pokušali uništiti taj simbol hrvatske državnosti, da bi pokušali obezglaviti Hrvatsku. Ali Hrvatska ima snage i uzvraća udarac. U jesen 1991. godine, pored žestokih borbi u Vukovaru, kasnije i na južnom bojištu, glavni stožer na prijedlog operativne zone Bjelovar donosi odluku da se izvede operacija čišćenja Bilogore, Papuka i Psunja i da se prostor zapadne Slavonije u cijelosti očisti od neprijateljskih postrojbi i da se osigura komunikativna veza sa istočnom Slavonijom. Operacijama Otkos 10, Orkan, Papuk i Psunj oslobođen je velik prostor Slavonije, ali ne i prostor autoceste, što je bio krajnji cilj operacije. Mislim da radi povijesne istine treba istaknuti da su 1991. godine ratovali hrvatski dragovoljci. Da su mi u hodu prerastali organiziranu vojsku. I ko je bolje kao zapovjednik mogao vojno, prosite, ustrojiti te formacije, taj je polučivao bolje rezultate. Ako sam ja bio svjestan i moje zapovjedništvo da se Virovitica ne može i ne smije braniti u Virovitici, nego da moramo osigurati takozvanu taktičku dubinu, to je znači bila odluka da moramo krenuti preko Bilogore na Papuk, doći na Psunj i eventualno ako politika dozvoli da se spustimo na rijeku Savu, pa i preći Savu, što nam međunarodne konvencije odobravaju, da do 30 km možemo ući u neprijateljski teritorij, ako procjenjujemo da bi s tog teritorija mogli trpiti vatru po našim prostorima. Prema tome, 1991. je zaista presudna. Da se Banjaluški korpus uspio spojiti na Trifunović Varaždinski korpus na toj zamišljenoj crti Virovitica, Karlovac, Karlobag. Ja mislim da bilo bi teško poslije i pokrenuti sa tih prostora. Dolaskom mirovnih snaga tijekom 1992. godine stanje se privremeno smiruje, ali progone nesrba i ubojstva civila iz prostora pod međunarodnom zaštitom se nastavljaju. Hrvatska tek povremeno odgovara kako bi ublažila nepodnošljivo stanje. I konačno, nakon svih uzaludnih pregovora i pokušaja da se osigura promet kroz okupirani dio zapadne Slavonije, odluka je donešena.
Hrvatska mora osloboditi svoje prostore. 28. travnja oko 19 sati kod motela Slaven uz autocestu kod Nove Gradiške građanin Republike Hrvatske nakon verbalnog sukoba ubio je osobu iz sela Smrtić s okupiranog područja Republike Hrvatske. Osoba osumnjičena za ubojstvo uhićena je i predana istražnom sucu. Odmah potom skupina Srba s okupiranih područja, koji je vodio brat ubijenog, iz osvete je počela pucati po vozilima koja su se kretala autocestom kroz okupirano područje. Prema prvim saznanjima, tom su prilikom ubijene tri osobe, pet ih je teže, a desetak lakše ranjeno. Nekoliko je osoba koje su putovale autocestom odvedeno u Okučane. Predstavnik UNKRO-a izjavio je da je nekoliko ranjenih osoba prevezeno u bolnicu u Okučane. Za sada hrvatskim vlastima nije poznat točan broj tih osoba. Tijekom noći Srbi s okupiranih područja otvarali su vatru na veći broj vozila, ali su putnici u njima ostali neozlijeđeni, a nad nekima je počinjeno razbojstvo. Zbog nastalog stanja autocestom se od 3 sata ne prometuje. Hrvatske vlasti uz punu suradnju UNKRO-a poduzimaju sve potrebne mjere kako bi se u potpunosti istražile sve činjenice vezane uz sinoćnja zbivanja kod motela Slaven i na autocesti Zagreb-Lipovac. O tome će javnost biti pravodobno obaviještena. Bila neizdrživa situacija. Znači, zbog humanitarnih razloga, jel, abnormalnosti situacije da ne možeš uopće komunicirati. Jednostavno je državni vrh, kad je bila u pitanju teroristička konkretna akcija blokade autoputa, se odvažio da jednostavno to riješi. Pod uvjetom da ne stradaju civili, da sve bude kratko i da bude zaista akcija uspostavljanja neke vrsti reda. Sama operacija, onako kako je zamišljena, već je gotovo mjesec i nešto. Skoro mjesec i pola su već bile postrojbe raspoređene i moram reći